Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ću pokušati malo razgovarati o tome zašto je nama teško identificirati, znači naše osjećaje, zašto nam je teško u biti dokučiti i artikulirati kako se osjećamo. Ovo je jako često se događa kada imamo odnos sa narcisom ili kada smo u biti bilo involvirani u ili smo izloženi nekim toksičnim odnosima, mi zapravo nas preplavi taj osjećaj neke potpune zbunjenosti i mi u biti izgubimo vezu sa vlastitim osjećajima. Ovo je jako bitno zato što osjećaji su nama jako bitan signal koji nama definira i u biti daje jasnu informaciju kakvi su nam određeni odnosi, kakav imamo stav u određenim situacijama i u tom smislu kada nismo u dodiru sa osjećajima mi smo uskraćeni za iznimno moćan alat koji nam značajno olakšava život. Međutim, kako se dogodi da mi ne možemo identificirati kako se osjećamo? Pa ovako, znači vi kad gledate dijete, znači kad gledate dojenče artikulira sve što osjeća. Dojenče je vrlo limitirano, znači načinom artikulacije, znači dojenče ili plače ili se smije, čak je mnogo češća pozicija da plače, ali to je u biti jezik. I dojenče to čini bez cenzure. Šta ti me hoću reći? Znači, nama je dodir sa osjećajima urođen, kao što nam je urođen dodir sa svim čulima, jel? Međutim, šta se događa? Ako se naši osjećaji ne uvažavaju, znači dok odrastamo, znači, znate ono, to je kao kada, to su vam one situacije kada roditelj dijete na neki način omalovaži pa kaže ja, ma baš ti znaš, pa pojma ti nemaš ni kako se osjećaš, pojma ti nemaš šta misliš. Kada mi ponavljamo ovu poruku djeci, odnosno ako smo mi dijete, primatelj ovakve poruke, mi zapravo naučimo da naši osjećaji nemaju vrijednost i samim tim da nisu niti bitni. I mi zapravo izgubimo povezanost sa našim osjećajima i obzirom da nas se stalno podcjenjuje i da se ne uvažavaju ti osjećaji koji su naši, mi zapravo dođemo do zaključka da nešto s nama nije u redu, što zapravo uopće nije istina. Ista stvar se događa ako se nama ne dopušta iskazati svoje osjećaje ili pokazati naše osjećaje, osobito ako nam se ruga zbog naših osjećaja. Ova pozicija ruganja, ona je mnogo češća, ja mislim, kod muškaraca. Zapravo, muškarci u tim, ne osobito u patrijarhalnim kulturama i svjetonazorima, veliki problem je što se kod muškaraca podržava samo, znači, iskazivanje neke oštrine, nekog bijesa, dok drugi osjećaji, nekako muškarci su prisiljeni ih zatomiti i sakriti. Znači, osim bijesa, osim nekog veselja, to je manje više to. Gubljenjem dodira sa ostalim osjećajima zapravo ljudi izgube sposobnost iskazivanja drugih osjećaja. Nerijetko se događa da ljudi osjećaju možda frustraciju koju iskazuju kroz bijes. Problem tu je što osoba zbog gubitka dodira sa svojim osjećajima uopće ne umije iskazati osjećaj na adekvatan način i stvara dalje konfuziju.
ovo će biti izraženije, znači, kod situacija da je, kada je osoba bila, kada se osobi rugalo zbog svojih osjećaja. Jer onda osoba na taj način nauči da naši osjećaji nisu dobri, nisu validni, ne vrijede i zapravo su loši za nas. Što istina je zapravo u potpunosti, jel, dijametralno suprotna. Isto tako kada se nama ne dopušta pokazati osjećaje, mi zapravo naučimo zatomiti osjećaje, što ih manje pokazujemo. Pazite, sve je stvar nekako prakse i vježbe. Mi što manje iskazujemo naše osjećaje, mi sve manje imamo sposobnost iskazivati te osjećaje. Ako smo odrastali u kućanstvima gdje su roditelji strogi, gdje nismo smjeli, ne znam, plakati, gdje se nismo smjeli veseliti, mi zapravo se zatvorimo u sebe i sve smo zatomljeniji i sve nam teže ide kasnije iskazivanje osjećaja. Zašto? Fali nam praksa. Također, kod odrastanja u toksičnim domovima, osobito ako se tu radi o narcisoidnim roditeljima, o emotivno nezrelim roditeljima, problem emotivno nezrelih roditelja je upravo to. Oni su emotivno nezreli i oni ne umiju i ne vladaju svojim osjećajima, ne umiju ih iskazati, ne umiju ih regulirati. Odrastanjem u ovakvim familijama dijete brzo nauči da na neki način preuzme zadatak upravljanje emocijama svojih roditelja. Dijete tu jako brzo nauči, znači, detektirati sitne znake kod roditelja, detektirati raspoloženja, detektirati, čak na neki način čitati roditeljima misli, a sve kako bi osiguralo, znači, određenu sigurnost doma, stabilnost doma i kako bi spriječilo neke negativne, ne znam, ispade, neke ružne situacije. Znači, to su, znači, u nestabilnim domovima, znate ono, to je, recimo, ne znam, roditelj dođe doma sa posla i vidite da je mrgodan. I tu dijete bi, recimo, pričalo o svom danu, dijete bi pričalo o događajima u školi, dijete bi se možda potužilo. Međutim, kada vidi roditelja koji je mrgodan, dijete se povuče jer se plaši ako išta kaže, taj roditelj će eksplodirati u nekom bijesu i dogodit će se, jel, nešto neželjeno i loše. Tako mi, situaciju po situaciju, dan po dan, mi zapravo gubimo dodir sa našim emocijama. Pazite, zadaća roditelja je osigurati sigurno i stabilno odrastanje svoje djece koje će moći iskazati svoje osjećaje. Ma kako ti osjećaji odrasloj osobi se činili možda i trivijalni i možda neutemeljeni i neopravdani. Stvarnost djeteta je sasvim drugačija od stvarnosti odrasle osobe. Emotivno nezreli roditelj to ne umije usvojiti. Znate, ono, kad pričate sa djecom, onda dijete, recimo, ne znam, nešto ružno sanja, ide vam se potužiti kakav san je sanjala ili sanjao, onda kaže, joj, sanjao sam, ne znam, sanjao sam jednog velikog miša koji je došao i pojao mi je, ne znam, prste na nogama. Mislim, odrasloj osobi to zvuči jako smiješno, jel tako? Međutim, djetetu je to noćna mora. Emotivno zdrava odrasla osoba će ovo prihvatiti kao noćnu moru i ići će utješiti svoje dijete, a ne smijati se i reći, jo, pa pričaš gluposti, to je smiješno. Jer na taj način se unižavaju i omalovažavaju i ne uvažavaju osjećaj tog djeteta koje se zapravo probudilo u strahu. Znači, emotivno zdrava odrasla osoba je sposobna vidjeti i usvojiti te različitosti i u dobi i u zrelosti i u percepciji svijeta koje postoji između odrasle osobe i djeteta. I poštuje, znači, osobnost i doživljaj stvarnosti djeteta.
ako smo odrasli uz emotivno nezrele roditelje, mi zapravo nikad nismo imali ovaj, i nama se to čini kao privilegija, ali mi zapravo nikad nismo imali taj osjećaj da nas se uvažava, da se prihvaća upravo ono što mi jesmo i ono što mi govorimo i da se ne podcjenjuje, znači, naš doživljaj stvarnosti koji moramo, znači, prihvatiti i proživjeti, a kako bismo postajali, znači, zrelije osobe. I na taj način dijete odrastanjem u ovakvom domu biva vrlo izolirano i usamljeno, zato što nema onaj osjećaj ni pripadanja i nema onaj osjećaj sigurnosti i stabilnosti. I kroz tu prizmu zapravo čak niti ne iznenađuje da kao odrasla osoba biva prijemčiva toksičnim odnosima i zapravo vrlo lako padne u zamku neke narcisoidne slatkorječivosti, nekih ispraznih obećanja. Jer, ma kako se to činilo, zapravo oni su možda bolja opcija od onoga što je ta osoba imala u prošlosti. Tako da, u tom smislu imajte razumijevanje i za sebe, znači nemojte sebe kuditi ako ste zapeli možda u nekom toksičnom odnosu, jer možda je taj toksični odnos u vašoj osobnoj historiji zapravo jedan korak naprijed u odnosu na ono što je bilo. Jel? Tako da, samo nježno prema sebi i vjerujte procesu. Ako se želite educirati u biti na ovu temu oslobađanja od spona toksičnih odnosa, znači čitajte u opisu videa, uskoro počinje program, znači život bez narcisa, znači taj program ima za cilj u potpunosti riješiti, znači, enigmu tih toksičnih obrazaca koje možda ponavljamo kroz odnose i zapravo osloboditi nas tog tereta, te neke mentalno-emotivne okupacije koju doživljavamo od strane, znači ljudi iz Cluster B, a sa kojima imamo određene spone. Evo, čitajte opise videa, puno vam hvala na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, dapače iskomentirajte, ostavite znači, svoje mišljenje, eventualno dopunite, ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!